Ćao svima ljudi, Nenadem ovdje. Danas ću vam pokazati kako funkcioniše platni procesor koji se zove Binance, zapravo zove se Binance, ali ga ja zovem Binance. Dakle, to je platni procesor koji prima kriptovaluti sa kojega jednostavno vašu kriptovalutu možete posle da prebacite na vaš račun u banci. Tako da sada ću vam pokazati znači kako da se registrujete, kako da se verifikujete i kako posle prebacujete novac sa Binance-a, odnosno sa Binance-a na vaš tekući račun u banci. Pa hajde da krenemo. Dakle, registracija je ono klasična, možete se registrovati putem telefona ili e-maila ili možete klasično da prosto preko Apple naloga ili preko Google naloga da se automatski registrujete. Ja sam to radio preko Google naloga jer mi je tako najlakše. Nakon registracije potrebno je da uradite verifikaciju kako biste uopšte mogli da koristite ovaj platni procesor. Verifikacija je inače vrlo jednostavna, potrebno je da ste punoletni i da imate važeću ličnu kartu i to je u suštini to. Sad ću da vam pokažem znači kako da se verifikujete, pošto sam se ja već verifikovao. Ja sam pravio screenshotove pri verifikaciji pa ću vam pokazati korak po korak. Kao što vidite, potrebno je kasnije da uradite verifikaciju preko telefona ako vam je potrebno ili preko 2FA da aktivirate. To ću vam sve pokazati korak po korak, tako da idemo prvo da odradimo verifikaciju sa ličnom kartom koja vam je najbitnija. Dakle, kada ste se registrovali, sada treba da odradite verifikaciju, pa idemo. Prvi korak je da kliknete na ovo žuto dugme Verify Now. Nakon toga ovdje birate dakle državu iz koje ste države i na ovom koraku unosite vaše podatke. Vaši podaci moraju da se slažu sa podacima koje vam stoje na ličnoj karti. Sljedeći korak jeste da unesete vašu adresu i poštanski kod kao i vaš grad odakle ste. Isto mora da se poklapa sa podacima sa lične karte. E sada na ovom delu sajta treba da izaberete dokument kojim želite da se verifikujete. Pa vam je ovo prvo ID card lična karta, pasport vam je pasoš i driver's license vam je vozačka dozvola. Ja sam ovdje izabrao ID card, odnosno ličnu kartu. E ovdje vam sad objašnjava šta i kako treba da uploadujete. Pa ovdje ide samo contain. I na ovom koraku treba da na ovom prvom delu slikate vašu ličnu kartu prednja strana i na ovoj drugoj treba da dodate ličnu kartu zadnja strana. S tim što slike morate da bukvalno, ako ste preko kompjutera, ne možete da uploadujete slike, nego morate direktno da slikate sa web kamerom. Pa u slučaju da vam je web kamera loša, vi kliknete na ovo My device doesn't have a camera. I tu lepo možete onda poslije se prikačite preko telefona i telefonom da slikate direktno ta vaša dokumenta. E dobro, kada ste to uradili, potrebno je možda i do 2 dana da vam oni to pregledaju. Meni uglavnom to u roku od 10 minuta. U roku od 10 minuta su mi pregledali, sad ne znam da li će vama isto toliko. Uglavnom piše da u roku od 2 dana će to da vam pregledaju i da vam odobri ili ne. Tako da ta verifikacija, sačekajte par dana, par minuta, par sati, zavisi, da vam samo to odobre. To stići će vam mailom da vam je odobreno, isto tako i na nalogu će vam pisati. Kada ste odradili tu verifikaciju, potrebno je da se verifikujete preko mobilnog telefona, pa idemo, kliknemo ovdje. Ovdje unesemo broj telefona. Zatim, da vidim samo ovdje, znači kliknemo Get Code i sada će na moj telefon da stigne kod, verovatno. Da, evo ga. Sad znači tu unosimo ovaj kod. Dobro. I ovdje je Security Verification, znači ovdje verovatno da dobijemo kod i preko maila. Pa kliknemo i ovdje i sad odemo znači na mail. I kao što vidite, na mail nam je stigao taj kod. pa ću ja ovde da unesem taj kod i to je to. Znači, odradili smo verifikaciju preko telefona i to je u suštini to. Evo, ako kada ste odradili taj proces verifikacije, sada vas verovatno zanima kako da prebacite kriptovalutu na ovaj novčanik. Evo, ako to radite tako što odete na početnu stranu vašeg Binance-a, vašeg novčanika, i sada kada hoćete da prebacite neku kriptovalutu, idete na depozit. Ovdje izaberete koju valutu vi želite da prebacite. Znači, ja ću recimo ovaj USDT. I ovdje birate network. Network vam uglavnom piše tamo gdje, recimo, gdje želite da prebacite. Ja recimo uvek koristim ovaj TRC20 kada je u pitanju ova valuta, ali uglavnom vam piše koji network treba da odaberete. I to je to. Znači, ja sam odabrao to, odabrao sam ovo i ovo je moja adresa za prebacivanje kriptovalute. Znači, sada ovu adresu treba da kopiram i da pošaljem tom nekom ko želi meni da prebaci, znači, tu kriptovalutu, ili ako radite neki sajt, vi im pošaljete, ako treba da se isplate sa nekog sajta u nekoj kriptovaluti, vi, znači, šaljete tu adresu koju ovako kreirate, kao što sam i objasnio. Isto tako, ako hoćete između naloga da šaljete kriptovalute, isto kreirate adresu i pošaljete preko te adrese. Isto imate ovde mogućnosti da kreirate, recimo, QR kod i onda ako plaćate, recimo, preko nekog novčanika koji može da skenira QR kod, bukvalno skeniranjem ovog koda automatski će vam biti plaćeno. Tako da, to je u suštini to. E sada, recimo, ako imate neki iznos, odnosno neku kriptovalutu na vašem novčaniku i želite da tu kriptovalutu pretvorite, na primjer, u dinare ili evre, ili da želite prosto da je podignete na vaš račun u banci, sad ću vam pokazati kako to da uradite. Ja ovdje, kao što vidite, imam 181,nešto USDT-a, što je ukupno oko 181 dolar, da tako kažemo. E sada, ja to hoću da prebacim kod sebe na račun u dinarima. Kako to radim? Dakle, idem na trade, idem na P2P i sada ovdje, znači, biram da želim USDT. Recimo, ako imate Bitcoin, vi kliknete na Bitcoin, ili ako imate neku drugu kriptovalutu. Znači, ja imam USDT, pa sam ovdje kliknuo na USDT. Ovdje izaberete valutu u koju hoćete da prebacite. U mom slučaju su to dinari, pa ću ja, znači, RSDT tu da izaberem. I ovdje eventualno možete da stavite državu, nije obavezno. Ako stavite državu, onda će vam samo se prikazati ljudi koji rade sa tom valutom iz te države. Znači, da kažem, prikazat će vam se samo Srbi, da kažem. A ako stavite all, znači sve države da vam se prikažu, onda će vam se prikazati i oni koji rade sa tom valutom, ali nisu direktno iz Srbije. Ovdje dole su mi se sad prikazali ljudi koji rade sa tom valutom, kao što sam rekao. Kada kliknete ovdje na buy, to znači da vi hoćete da kupite tu valutu, odnosno, recimo, treba vam dodatno ovih USDT-a i sad ako hoćete da kupite USDT, vi onda kontaktirate jednog od ovih prodavca da vam on proda. Ovo ovdje što je prikazano, to su cene po jednom USDT-u. Znači, ako hoćete jedan USDT da kupite, recimo, od njega, to će vas koštati 120,32 dinara. E, pošto ja neću da kupim USDT, već hoću da prodam USDT, odnosno da prebacim na dinarski račun, idete na sell. I sada vam se ovdje prikazuju prodavci, odnosno traderi, koji vam omogućavaju trejdovanje, znači, u toj valuti koju ste izabrali. E sad, šta ovo znači? Ovo 112.77, to vam je kurs USDT-a koji vam on nudi da biste vi prebacili u dinare sve to. Pa ću ja uzeti ovdje kalkulator čisto da vam to objasnim. Dakle, 112.77. Ako vi, recimo, imate 100 USDT-a, idete puta 100 i to vam je 11.277 dinara. Znači, ako kod njega prodate vaš USDT, on će vam za to platiti 11.277 dinara. Mislim da je to jasno. Sljedeća informacija koju treba da znate jeste ovaj ovdje rating njegov. Tako da, ako ima ovako visok rating, znači, to je da je uspešno obavio te transakcije, znači sa ljudima, i uvek gledate te sa najvećim rejtingom. Druga stvar što treba da znate jeste ovaj limit. Limit vam ovde objašnjava sa koliko minimalno on može da radi i sa koliko maksimalno može da radi. Tako da bi vi zamenili te pare, minimalno za zamenu kod njega vam je 30.000 dinara. Pošto ja sad, jel, nemam 30.000 dinara, nego imam 118 ovih USD-a, što nije 30.000 dinara na kraju, nego je negde oko 20, da kažemo. Znači ja moram da sačekam da sakupim bar 30.000 da bih mogao sa njim da se tradujem. Druga stvar, znači ovde je trenutno samo on sad dostupan. Ovde ima po 10-20 ljudi koji traduju, koji nude i po 5.000 limit, sve zavisi. Tako da trenutno sad je on tu, ali preko dana znaju da budu i dosta drugih ljudi. Pošto ja sad ne mogu da vam pokažem kako tačno da tradujem sa njim jer nemam 30.000. Ja ću samo onako usmeno da vam objasnim kako se to radi. Znači idete ovde na sell USDT i bukvalno vi njemu sad prodajete USDT, a on vam plaća u dinarima. Ovde je isto bitno da znate kod paymenta da vidite šta on nudi i na koji način može da uplati on vama te pare. Kada imate bank transfer, to znači da vam može uplati direktno na vaš račun u banci. Tako da praktično vi kada prodate kod njega, on vam uplaćuje na vaš dinarski račun, što je super. I onda ovde kada idete na sell, otvara vam se chat sa njim, gde se vi dogovarate kako će on vama da uplati i ujedno unosite broj računa u dinarskog računa u vašoj banci. I onda imate jednu opciju, sad žao mi je što ne mogu to da vam pokažem, jer, kažem, nemam 30.000 dinara da bih sad promenio, ali snimit ću jedan video posebno gde ću tačno da vam pokažem kako se traduje kad budem imao 30, da biste videli. I sada kada to ste odradili, znači kada ste se dogovorili sa njim, on vam kaže ja vam sad šaljem pare i tu vam se pojavlja jedna opcija da potvrdite da li su vama stigle te pare na račun. Tu opciju, odnosno tu potvrdu, ne potvrđujete sve dok ne proverite prosto u banci da li je vama stigao taj novac koji vam je on poslao. Tek kada se uverite da je u vašoj banci u Srbiji stigao taj novac koji vam je on poslao, tek tada, znači, štiklirate tu opciju da vam je novac uspešno stigao. I to je u suštini to. Tako, znači, prebacujete kriptovalutu na vaš račun u banci što se tiče ovog Binance sajta. Tako da to je to u suštini. Ako imate nekih dodatnih pitanja, pišite mi dole u komentarima. Do sledećeg videa, srdačan pozdrav!